neko to recimo sportaša kuć radi, zapravo je to lepo. Najbitniji dio ove suradnje je da nešto sportsko od sportskoga oni nauče, da ja naučim nešto od njihovih iskustava i na taj način možemo znači, zajedno napredovati. Dakle, ono što mogu reći da su to vrhunski profesionalci iz jedne i iz druge postrojbe, ono što ih čeka ovdje nisu baš uvjeti koje smo mi priželjkivali za prvi mjesec. Dakle, mi smo očekivali snijega 1,5 metra, temperature u minusu, vjetar, led. Ono što danas imamo je kiša, magla, ali isto nisu baš nekakvi uvjeti koji bi trebali stvarati bilo kakve probleme. Gospodin zapovjedniče, mi smo spremni. Nastavite po planu. Mi smo prije ovoga imali kondicijske pripreme za ovu hodnju, inače oni su kondicijski pripremljeni, ali smo još dodatno u području Gorskog kotara, Blatak i Bjelolasica odradili pripreme neke uspone i skijanje na uređenim stazama i nešto su išli uspona na neuređenim stazama. Uvjeti su onak jesenski, ništa posebno, jedino kad je teški su ruksaci, to je problem. Vlage ima dosta, ali čujte, moramo se prilagoditi i idemo.